čelnik Hrvatske stranke prava 1861 Dobroslav Paraga, koji je i sam bio optužen i procesuiran nakon pada Vukovara. Da bi se moglo uopće razumjeti zašto je Vukovar izdan i predan od strane tadašnjih vlasti u Republici Hrvatskoj, treba shvatiti kontekst sporazuma iz Karađorđeva u ožujku 1991. godine, kada su na tajnom sastanku Tuđman i Milošević dogovarali razmjenu teritorija i stanovništva. U to vrijeme i Europska unija računala sa preuređenjem Jugoslavije kao konfederalnom zajednicom nezavisnih republika i u taj kontekst je srpsko-hrvatski sporazum bio presudan, pa i neke korekcije na račun Bosne i Hercegovine i istočnih granica Republike Hrvatske. Ta tvrdnja nije tlapnja, već Haški dogovor 4. listopada 1991. godine, koji je potpuno zatajen hrvatskoj javnosti, na kojem je uz Veljka Kadijevića i Miloševića prisustvovao bivši predsjednik Tuđman, sadržavao je odredbu da će se na sljedeće sastanke pozivati predstavnici srpskog naroda iz Republike Hrvatske i istočne Slavonije. Po povratku iz Haga Tuđman je krivotvorio taj dokument i izostavio, do dana današnjega nije objavljen cjelovit dokument o toj klauzuli. Dakle, da će se pozvati Srbi iz istočne Slavonije i Republike Hrvatske na daljnje pregovore i dogovore. Kada je bilo najpotrebnije naoružanje za obranu Republike Hrvatske i istočne Slavonije, sa mnogim drugim dragovoljcima i braniteljima, mi smo blokirali vojarne u gradu Zagrebu. Tuđman je preko ministra unutarnjih poslova Vekića poslao nama izravno prijetnju da ćemo biti likvidirani ukoliko ne deblokiramo vojarne. Nakon što su vojarne deblokirane, oružje, stotine tenkova, teškog naoružanja i oruđa i streljiva JNA je iz Zagreba pa i drugih gradova u Hrvatskoj uzela sa sobom i iznijela ih preko Bosne i Hercegovine na front prema istočnoj Slavoniji i Vukovaru. Stalna kontinuirana nastojanja pomoći i obrani Vukovaru na taj način su bila unaprijed osuđena na neuspjeh.